Nedeljka T, 87, ubijena tupim predmetom od strane supruga, Osijek, 2014. 67-godišnja žena pregažena automobilom te zatim ozlijeđena nožem od strane svog supruga, Biograd na moru, 2018. Dubravka J, 42 godine, ubijena u obiteljskoj kući vatrenim oružjem od strane supruga, Novska, 2017. Obitelji, psihičko, tjelesno, spolno i ekonomsko nasilje. Posljednjih se godina u Hrvatskoj bilježi veliki broj prekršaja sukladno Zakonu o zaštiti od nasilja u obitelji. 2013. 19.000 prekršaja, 2014. 17.000 prekršaja, 2015. 16.000 prekršaja, 2016. 13.000 prekršaja, 2017. 12.000 prekršaja. 90% slučajeva nasilja u obitelji u Hrvatskoj se procesuira kao prekršaj. Od počinitelja prekršajnih dijela nasilja u obitelji ukupno je 77% muškaraca i 23% žena. Predugo smo govorili da ne možemo djelovati. Vi danas pokazujete da možemo. Zašto žrtve nasilja nemaju brzi pristup službama za potporu? Zašto ne postoji 24-satna telefonska linija za žrtve obiteljskog nasilja? Želimo konačno vidjeti rezultate provedbe Nacionalne strategije zaštite od nasilja u obitelji donesene još 2017. godine, za koje je u proračunu godišnje osigurano 70 milijuna kuna.